Poštovani gledatelji, dobar dan. Ja sam Maja Matanić, a vi pratite TV Korzo. U današnjoj emisiji ugostila sam poznatog karlovačkog umjetnika slikara Alfreda Fredija Krupu. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Evo, u svojim likovnim dijelima nalazite dvije inspiracije, koliko sam mogla zaključiti iz vašeg rada. Znači, oslonac na djeda, a isto tako inspiraciju nalazite u našem prekrasnom gradu Karlovcu. Da li je to istina? Pa, to je značajnim dijelom istina. Ja uvijek reagiram na svoje okruženje. Znači, na ono što se dešava kod mene, jel? U mojoj obitelji, u mom gradu, u državi. Znači, to su neki impulsi na što svaki umjetnik bi trebao na neki način reagirati. Jel? Ja mislim da to nisam ja neka posebna iznimka. Pogotovo naš grad je specifičan po tim rijekama koje ga okružuju, Korana, Kupa, Dobra i Mrežnica. I on je slikar koji se na neki način profilirao kao figurativac, onaj koji znači, još uvijek radi štafelarno slikarstvo, znači koji nije nekakav umjetnik koji je otišao u instalaciju, znači koji je odustao od slike kao takve, mora se barem povremeno vratiti tim našim rijekama i mora prepoznati u njima neku svoju inspiraciju. A kad kažete moj djeda, to je normalno, jer ja sam rastao uz njega, rođen sam u tom nekakvom svijetu, koji je bio, kad sam ja se rodio, već on je bio poznati umjetnik, profilirani, gdje je cijelo njegovo okruženje bilo umjetničko, od svakodnevnih tema, znači problema koji su vezani za to, ljudi koji dolaze u kuću, sve na neki način vodilo k tome da bih ja postao to što jesam. A jeste li vi osjećali kakvu vrstu pritiska upravo zbog toga što je vaš djed i pradjed bio umjetnik? Pa ja nisam nikada u obitelji osjećao pritisak da bi se morao baviti s tim. Dapače, čak su me mama i tata odgovarali da bi se bavio nečim puno konkretnim, što ima svoje opravdanje. Međutim, ja sam stjecajem okolnosti zaista ili nekakvim genetskim kodom odabrao taj svoj poziv. U biti to nije poziv, to je način života. Kada sam se počeo s tim baviti javno i sistematski, onda sam primijetio da mi to donosi s jedne strane podršku određenog broja ljudi, što je logično, a s druge strane jedno opterećenje, jer vas uvijek uspoređuju sa djedom pogotovo, ali to je po meni uvijek bilo besmisleno, ne možeš uspoređivati čovjeka koji tek počinje se baviti s nečim sa čovjekom koji je na kraju svojeg životnog puta i koji je proveo više godina nego što sam ja bio živ tada. Međutim, činjenica je bila da mi je to bilo dvojako, znači i podrška i problem. A koliko je bilo vremena potrebno da ljudi prepoznaju vaš rad? Pa, ja se mogu pohvaliti da je moj rad bio dosta brzo prepoznat. Možda upravo zbog toga što sam ja vrlo brzo neke stvari prihvatio, usvojio u svom radu. Tako da, kad sam došao na akademiju, ja sam već bio profiliran u nekom dijelu. Onda sam se u drugom dijelu nadograđivao kroz sam studij. U javnosti su me dobro prihvatili, moje su izložbe bile uvijek jako posjećene, uvijek sam imao podršku, barem tih godina, i od službenih vlasti. Tako da se ne mogu požaliti u tom smislu. Uvijek sam imao jednu podršku da se dalje bavim sa tim poslom. Niste ostali ravnodušni pred ljepotama našeg grada Karlovca, ali osim rijeka, što je još predmet vašeg umjetničkog djela? Pa ja sam se bavio sa svim onim stvarima što bi se jedan student slikarstva trebao baviti. Znači sa klasičnim temama i žanrovima, poput portreta, akta, animalistike, vedute, marine, znači to su sve stvari s kojima sam se ja bavio više ili manje. Karlovac je ovdje bio dominantan upravo zbog onih stvari koje smo prethodno rekli i on je ostao kao takav zato što je on ovdje svaki dan. Znači ja sam u njemu i onda ja najviše na njega reagiram. Međutim, kako čovjek sazrijeva, kako dolaze neke druge teme u njegovu svijest, kako se počne baviti s nekim drugim preokupacijama, onda su počeli dolaziti teme poput simbolizma, nadrealizma, gdje slikar promišlja nešto simbolično, povijesno. Tako da sada evo sam u jednoj fazi gdje kombiniram i ono što možemo vidjeti oko nas, znači to je taj naš jedan kreolik, i s druge strane ono što ne možete vidjeti, ono što je u meni. Što vi osjećate. U mojoj svijesti, u mojoj psihi i gdje to želim izraziti
na van kako bi promatrač mogao doći do tih mojih sadržaja. A da li je teže napraviti takvu jednu vrstu umjetničkog dijela ili pejsaž? Pa gledajte, smatram da ako ste vi slikar, znači zanatlija, i ako ste umjetnik, znači onaj koji ima nešto za reći sa vizualnim sredstvom, znači slikarskim sredstvom, onda nema, opće terminologija teško ili lako ne postoji. Vi kad dođete u trenutak da stvarate, za vas je sve lako. Svako umjetničko djelo je stvoreno s lakoćom. Ukoliko nije stvoreno s lakoćom, nego u težini, onda se morate zapitati da li ste vi dovoljno vješt, znači da li imate dovoljno znanja da savladate taj likovni problem. I drugo, da li je vaša poruka autentična. Znači, da li ima u sebi onu snagu, energiju koja dozvoljava da bi zašla van. Jer ako i vi imate u sebi nešto što je strahovito jako, što vas goni, vi ćete naći načina da to izrazite. Ono što sam ja uvijek imao u svojim radovima, a tako to sam shvaćam, a tako to čujem od promatrača, je uvijek taj jedan osjećaj lakoće izvedbe. Da djeluje kao da to lako napraviti, kao da to svako može napraviti. I to je nešto što je možda jedna od tipičnosti za moj rad. A koliko vam je potrebno vremena da napravite određeno djelo? Da li se to može precizirati? Ja ću točno reći kako to izgleda tehnički. Sama izvedba na kraju traje kratko. Zašto? Jer ja u trenutak kad dođem u fazu stvaranja, ja sam što toliko nakupio energije i informacija o tom djelu, da sama realizacija izađe u jednom kratkom vremenskom periodu. To ćemo reći, ajde, sat, dva, tri. Nekad možda i duže, ne možete tako baš zarezati stvari, ali samo stvaralaštvo, konačni čin materializacije vaše osjećaja i ideje je brz i kratak. Vi ste napravili portret gradonačelnika grada Karlovca, isto tako i župana. Kako je bilo to raditi? To je bilo nešto drugo. Znači, to je bio jedan pokušaj da se uspostavi galerija portreta naših gradonačelnika, što je Karlovac još uvijek nema. Kako ste rekli, to sam napravio bio portret našeg gradonačelnika Benića, župana Jakovčića i još jedna slika postoji koja nije de facto dovršena, ali postoji ona u mom vlasništvu, to je našeg gradonačelnika Jelkovca. Ja se nadam da će se ta tradicija obnoviti, nastaviti da ćemo dobiti, kao i drugi gradovi, znači ili županije, svoju galeriju portreta. To je bio jedan rad gdje sam ja pokušao na najrealističniji način prikazati osobu gradonačelnika i župana. Tu, kod takvog rada, vi morate biti zanemariti svoju interpretaciju te osobe. Znači, možemo reći da morate uskratiti jednu umjetničku dimenziju, jer umjetnik u biti uvijek mora interpretirati. To ću vam reći malo kasnije. Znači, on uvijek mora odstupiti biti od realnog oblika kako bi prikazao bolje suštinu tog oblika. To je tako jedan paradoks, ali istinit. Znači, kad sam radio te portrete, ja sam se pokušao zadržati, znači, na jednoj formalnoj ikonografiji, tamne pozadine, formalna poza, grb gradonačelnika, to je zgrada, grb županije, latinski natpis, znači naziv njegove mjesta i pozicije, kako bi zadovoljila formalnu karakteristiku, jer to su formalne slike. Kao što imate službeni grb, tako smo se nadali da će to biti i službeni portret. I opet, znači, to je potrebno predznanje kako složiti kompoziciju koja ima odlike formalnosti. A jeste li kad radili karikature? Jesam. I kako je to izgledalo? Pa čujte, kako kada, ali karikature... Koga ste radili? Pa prijatelja, kolega, znači uvijek nekog kog poznam dobro, jer da bi napravili karikaturu morate osjetiti tu osobu. A da li istina morate nešto posebno, specifično uočiti kod te osobe? Morate, da, vi morate, znači, karikirati, znači morate napraviti masku od njegovog lica. Nešto što je za njega specifično, to morate naglasiti. Znači, velike zube, male oči, okruglu glavu. Znači, morate vidjeti. A da bi to mogli, morate biti dobri u portretu. Znači, portretista je onaj koji niti tači glave, nego to je onaj ko uspije psihološko i bitno uočiti kod osobe koje portretira. A onda je karikatura logični nastavak, izvedenica iz toga. Vaše tehnike su uglavnom akvarel i akril. Kojom je tehnikom teže predočiti ono što želite poručiti? Pa gledajte, ja sam biti najviše crtač tušem. To sam ja. Da, to sam ja. Ali može biti sepija, znači smeđi tuš, ali tuš. Te vodene crtačke tehnike. U slikarstvu sam se uvijek najviše bavio akvarelom, jer to je bila nekako moja obiteljska tradicija i to sam diplomirao na akademiji. Ulje i akril sam manje prakticirao u nekakvom
količinskim ukupnom opusu. Jel? Zadnjih par godina sam se radio baš malo sa tim akrilom, zato što on dozvoljava vrlo brz rad u intenzivnim bojama, malo koketira sa plakatom, sa nekim suvremenim radom gdje vi možete, znači, vrlo brzo napraviti nešto što bi bilo kompatibilno sa uljem. Ulje zahtijeva jedan postupan rad zbog svoje prirode, znači dugo se suši, a ovo se suši u jednom trenu. Znači to opet odgovara meni jer ja volim brz, kao što sam rekao, brz rad. Lakše raditi u akrilu. Lakše raditi zato što možete korigirati. Možete, kad pogrešite, preslikati. Popraviti nešto. Ili skinuti sa strugati ili preslikati. Dok kod akvarela ćete vrlo teško sakriti svoju grešku. On je proziran i papir se uvijek vidi ispod. I vi kad napravite, ako pravite krivo, to je gotovo. Tu ćete sliku morati baciti. Mnogi umjetnici imaju svoju muzu. Ko je vaša? Pa, šta ja znam, mislim da je moja supruga, jel, bila uvijek uz mene. Ja sam nju, inače, evo to mogu reći, pa ću sad nastaviti na ovo. Ove godine slavim 20 godina kako sam javno izlažem. 20 godina kako učestvujem na likovnoj koloniji Zilik. I upravo na toj koloniji likovnoj sam ja upoznao svoju sadašnju suprugu. Tako da, evo, mi ove godine 20 godina slavimo kako smo zajedno. Ta 92. godina je bila, kao što vidite, dosta značajna za mene, jel? I ona je uvijek bila, znači, uz mene kada je bilo meni teško, ili uvijek sam radio, znači, njezin ili akt ili portret. To su nekakvi intimni trenuci, a upravo je intimni trenutak bitan za umjetnika. Znači, kad on to ne radi za promatrača, za publiku, nego radi samo za sebe. I onda je on autentičan. Jer on radi nekako kako on osjeća najdublje. A upravo te 1992. godine imali ste i humanitarnu izložbu. Jeste nastavili s tim humanitarnim radom? Ovako, znači ta izložba koju sad ja obilježavam je bila 1.7.1992. godine u bivšem salonu Zorindom. Nju me otvorila gospođa Petović, tada pročelnica za kulturu u gradu Karlovcu. Sav novac od slika koje smo prodali, a bilo je prodano gotovo sve, smo putem Ministarstva obrane poklonili, to ja sam poklonio, djeci poginulih branitelja. Tad to nije bilo popularno, općenito tek tak su počimale te takve izložbe. To je bilo jedna od prvih uopće u Hrvatskoj. Ja sam od tada bio na bezbroj humanitarnih akcija, kolonija. Teško mi je uopće sad nabrojati gdje i kako sam bio i koliko sam slika poklonio, ali to sigurno se radi o stotinama tisuća radova. Ta izložba je bila moja prva, reći ćemo, formalna, znači u likovnom salonu sa predgovorom, sa katalogom, sa plakatom, ali sam prije toga izlagao 90. godine u lokalu Gradska straža, znači u Radićevoj ulici. Tad sam slike samo sam postavio, to su bili stvarno moji prvi radovi. Išao sam na služenje vojnog roka u Sarajevu. I onda sam dobio jedan dan sam pismo od kuće i unutra je bila isječak iz novina i piše Alfred Krupa izlaže u Gradskoj straži od Mladena Mujića. I to je biti prvi put da sam se ja pojavio u javnosti, ali to nije bila formalna izložba, to samo sam postavio. Tako da to nisam obilježio, nego sam obilježio sad ovih 20 godina tu jednu trostruku obljednicu. I evo, od tada mogu reći da se moj rad može pratiti javno, jer to sam izlagao gotovo svake godine, barem jedan puta. Zanima me isto tako, ima li umjetničko djelo svoju vrijednost? Ili možemo reći da je ono bezvrijedno? Ovako ćemo reći. Umjetničko djelo ima nekoliko razina vrijednosti. Jedno je nivo da je to uvijek osobni izričaj svakog čovjeka. Prema tome uvijek ima taj dio. Moram poštivati rad svakog čovjeka. Koliko god on bio loš tehnički, on je uvijek izričaj nekog čovjeka i on uvijek ima tu dimenziju. Drugo, umjetničko djelo bi trebalo izraziti neku ideju, misao na nivou u korelaciji, recimo, što ono izražava kompozitor. Znači, kompozitor svojim neverbalnim jezikom, sa svojim, znači, glazbenim izričajem, izražava isto tako neku poruku, neku ideju. Pjesnik to čini sa svojim gramatikom, znači, svoje pjesme. Znači, s onim šta unese unutar onaj izričaj pjesme. I imamo, znači, roman, znači, književnost, je također, znači, u jednom narativnom, znači, pričamo priču, ali neku pouku uvijek možemo izvući iz svega toga. Tako jednu pouku, u nekakvom širom smislu, bi trebali izvući i iz umjetničkog djela. I ono umjetničko djelo koje dosegne taj nivo da prenese neku poruku ili promijeni
pogled na stvarnost ili pogled na neke subjektivne istine kod šire kruga ljudi, znači u jednom narodu ili općenito na nivou svjetske populacije, kao što smo vidjeli kod najvećih umjetnika, da su uspjeli promijeniti doslovno percepciju cijele ljudske vrste na određene stvari. To nazivamo sa umjetničkom djelom u užem smislu. Sad, vi moramo biti tako jasni da postoje i umjetne vrijednosti koje se dodaju slikarstvu, recimo kad postanete predmet interesa nekog lobija umjetničkoga. Kad vam se umjetno etiketira kao umjetnika, a vi nikad niste dosegli taj nivo da bi prenosili neku poruku širu, međutim u vama se vidi financijski interes i vas se, znači, etiketira kao takvoga. To je jedan onaj negativni dio, ali realan, to moramo biti svjesni. I danas prepoznat umjetničko djelo u šumi imena, u šumi slika koje se pojavljuju je postao stvarno težak zadatak. A da li je teško financijski imati određenu financijsku potporu u vašem svijetu? Je. Vi vidite da, recimo, ako ste glazbeni umjetnik, vaša se pjesma izvede na radiju ili televiziji, vi ćete dobiti određena sredstva nakon nekog vremenskog perioda zbog izvođenja. Međutim, umjetničko djelo slikarsko može biti izloženo bezbroj puta bilo gdje, vi nećete biti za to na neki način nagrađeni ili obeštećeni ili bilo kako. Znači, ne postoji instrument zakonodavni koji bi omogućio, znači, profesionalnom umjetniku, barem recimo onome koji je završio akademiju i postao član strukovne udruge, kao što je Hrvatsko društvo umjetnika, čiji sam ja član od 1995. godine, da bi se, znači, vaš dignitet i nivo profesionalnog stvaratelja štitio. Mi, nažalost, u Hrvatskoj to nemamo i ne poznajemo. Ja sam dugo godina, moram reći, i formalno, znači, u svoje osobno ime i u ime akademskih slikara grada Karlovca i nekakvih, možemo reći, najistaknutijih slikara amatera, tražio da bi grad Karlovac dodijelio radne prostore tim slikarima. Nas ima malo. Tu ne računam amaterske stvaralace koji su u ulaku. Znači, mi koji nismo tamo, znači, ali radimo i doprinosimo kulturi grada i države, bi trebali imati barem jedan minimalni prostor da to, međutim, to nismo uspjeli ostvariti. Ja se nadam, evo, da će buduće se to desiti. U Zagrebu postoji takav institut gdje umjetnici plaćaju minimalnu naknadu, najam za taj prostor. I gdje on zbilja može raditi i onda grad Karlovac, u ovom slučaju grad Karlovac ili županija, može nešto zahtijevati od tih umjetnika. Vi ako ne uložite na nikoga ništa, ne možete postaviti ni nikakav zahtjev. Da. A ovako bi po meni bilo interesantno da se upravo profesionalno stvaralaštvo nametne. Znači da upravo profesionalni pristup dobije onu notu, jel? A to ne možete ako nemate podršku financijsku na kraju. Jer na kraju vi morate kupiti sebi pribor i alat, vi morate i pisati nekome nešto, vi morate platiti članstvo nekoj udruzi. Vi recimo da bi vani izlagali izvan Hrvatske, koliko god bili dobri, koliko god bili priznati, vi uvijek na kraju morate platiti neku pristupninu. Vi morate te slike poslati. A slanje umjetnina je košta. Morate poslati posebnim prijevoznikom, DHL-om, FedExom i tako dalje. Znači, to su sve realni troškovi koji su vezani uz profesionalno stvaralaštvo. I to je jedan minimum gdje bi država i, znači, lokalna samouprava morala početi podržavati tako mali broj tih akademskih slikara i grafičara. Slikarstvo je spoj više različitih grana umjetnosti, bilo da je i riječ o glazbu, brojni slikari nalaze i u glazbi određenu vrstu inspiracije, a vi ste bili na studijskom putovanju u Japanu. Da li vas je ta istočnjačka, ajmo reći, kultura navela da isto napravite neku u svom umjetničkom dijelu, da prikažete to što ste doživjeli? Da, gledajte, za slikarstvo se kaže da je najsrodnije poeziji, jer se poezija izražava u slikama. Što ima neke logike, jer slika psihološki izaziva ushit. Vaša svijest, ako prepozna nešto što, kako bih rekao, korespondira sa vašom psihom, vi ćete doživjeti ushit. Prepoznat ćete nešto. To je aha efekt. Dok glazbena umjetnost to ne izaziva. Ona izaziva zanos. Vi kad čujete neku muziku koja odgovara vašem profilu, vi ćete četiti zanos. Znači, to je jedan drugi psihološki proces. Zato uopće meni rasprave koja je umjetnost veća ili bolja besmislena. To su potpuno dva odvojena procesa, kako stvaralačka, tako i kod slušalca, to jest onoga koji promatra umjetničko djelo. Kada se ja vratimo na Japan, ja sam dobio tu stipendiju, da kažem kako sam došao u Japan. Dobio sam tu stipendiju od japanske vlade, od Ministarstva prosvjete i to na način koji je bio ovako meni posebno počašćen, jer oni su pozivali jednog čovjeka. I to je u našem ministarstvu znanosti su odabrali jednog našeg agronoma. Što mogu shvatiti, s obzirom da smo mi ipak bili
poljoprivredna zemlja i tako dalje. Ali su poslali bili usput i moje dokumentaciju u Tokio i ja sam baš bio tu na kupanju, to je bilo i ljeto, i dobio sam telegram iz veleposlanstva tokijskoga, veleposlanstva japanskoga, da je došao iz Tokija telegram, da sam ja odabran kao naš prvi slikar da budem na svom umjetničkom istraživanju prisutan u Japanu. To ima neku logiku jer moje slikarstvo uvijek je bilo, kako sam rekao, prvenstveno u tušu, a japansko, znači, slikarstvo je ono koje se bazira na tušu. I motiv je bio sličan, znači pejzaž. I ja sam bio sklon tom nekakvom pojednostavljivanju, znači da uvijek svedem na bitno, a to je temelj japanskog slikarstva. Jer japansko slikarstvo vuče korene u srednji vijek, znači kada su zen svećenici slikali sa tim tušem toplim u vodi. Kada su pokušavali prikazati prirodu oko sebe na najjednostavniji mogući način. Da prikažu suštinu tog pejzaža, znači suštinu stvari. Ja sam otišao u Tokio, tamo sam boravio nekoliko mjeseci kao njihov stipendista, kod profesora Akira Ite na Tokijskom institutu za umjetnost u sklopu Gakugei sveučilišta u Japanu. Proveo sam tamo 4 mjeseca, stvorio sam puno kontakata, prijatelja iz Njemačke, Finske, Francuske, Koreje i samog Japana. Putovali smo jednim dijelom po Japanu i mogu reći da mi je to iskustvo me nekako determiniralo dosta trajno, neću reći zauvijek, ali dosta trajno u mojem radu, da se uvijek taj jedan dio može iščitati. Osjetiti, da, znači taj jedan pristup stvarima postoji unutra. Ali poprilično ima dosta vaših radova koji su apstraktni. Koliko je teško upravo gledatelju dokučiti što ste vi htjeli prenijeti? Pa ja ne bih rekao da je jedan moj rad apstraktan. Zašto? Jer apstraktan znači da bi on trebao prikazivati nešto potpuno nefigurativno. Nešto što ne možete biti povezati nikako sa bilo čim što postoji u stvarnosti koju vidimo. Međutim, ako pogledate moje radove, pa čak i one koji su najjednostavniji, kad se svedu na par crta, on uvijek ima neku vezu sa vidljivim svijetom. Primjer obala, nju možete napraviti u 3 crte. Jasno. Možete napraviti portret upravo te neke obale, da je prepoznate. Ali to će uvijek biti ta obala. Znači, to neće biti neke 3 crte koje ne označavaju ništa što vidimo u ovom svijetu. Tako da ja ne bih to nazvao apstrakcija, nego bi ja to nazvao apstrahiranje. Apstrahiranje je psihološki postupak pojednostavljivanja. Jer postoje 2 stvari, znači, kod slikarstva. Inače, analiza i sinteza. Analiza je kad mi pokušavamo ono što vidimo raščlaniti na sve svoje sastavnice, znači na sve detalje. I tako počnete učiti. Tako slikar, student uči. Znači on sve ono što vidi pokuša izanalizirati i to prenesti na svoj papir ili platno. A novi proces koji kreće iz toga, znači kad ste tu saznali, to savladali, onda je sinteza. Kad on je bez detalja pokušavate svesti na svoje osnovne forme i oblike. Znači to je, možemo reći, viši misaoni oblik. Rekli ste isto tako da se umjetno živi, znači da je slikarstvo način života, a da niste slikar, što bi bili? Bio bi možda režiser. Režiser? Da, ne znam zašto. To mi je bila jedna od primarnih želja kad sam bio dijete, da bi bio režiser. A isto tako poznati ste i po brojnim aktivnostima, bili ste u Centru za ekspedicionizam, jedan od prvih začetnika braće Seljan, također i Historija Viva, Templarski i Viteški red. Što vam je najdraže od tih aktivnosti? Popriličan broj. Da, sad mi je to nekako teško ovako, nisam tamo nikada razmišljao, jer ja to doživljavam sve kao jednu cjelinu. Ne mogu reći sad ovo na sve nekim ladicama. Za mene je to opće pristup životu. Jer ja smatram da čovjek bi trebao sebe goniti, ako nema tu prirodnu potrebu, da uvijek razmišlja izvan kutije. Da uvijek pokuša pogledati šta je iza ovog zida, da bi dobio novu perspektivu na stvari, da bi dobio jedan širi pogled. Tako da ljudi, neki vole reći, a bavi se slikarstvom, to je tvoj poziv. Pa to je sve moje slikarstvo. Jer ja uvijek crpim svoje, znači, kako se ja nadograđujem kao osoba i sam sebi neke stvari pojašnjavam, tako se to održava i na moj rad. Kad će biti jedna retrospektiva, možda za 3 godine, kad će biti 20 godina od moje diplome, onda će se moći vidjeti kako se ta stvar zbilja mijenjala. Uvijek ima neki logički pomak. Znači, ne samo u načinu rada, nego u temama. Kad sam bio templarima, onda sam se bavio temama koje su vezane za taj svijet. Jasno. Kako sam ušao, to je jedno
s čime se bavim već od 2007. godine, to je jedno genealoško ili genetičko istraživanje, napad vidite da ste biti povezani s određenim grupama ljudi, s određenim svjetovima, kulturama, osobno ste povezani, biološki. I onda vas to počinje vući da to istražite. I onda se to odrazi na vaše slikarstvo. Napad jedna tematika koja nije postojala prije 10 godina, postane vaša tematika. Evo, gospodin Špolerić, koji je otvorio sam moju zadnju izložbu, on je više kustos paviljona umjetničkoga u Zagrebu, voli jednu riječ, a to je posvojeno, posvojiti. To je bilja istina. Znači, vi, to postane vaše. Vi posvojite tu kulturu, tu tradiciju, taj jezik. Znači, to napad postane neodvojivi dio vas. To je jedno bogatstvo. Jer smatram da slikarstvo se isto tako mijenja kao što se danas mijenja pa gotovo sve. I to slikarstvo mora dobiti jednu novu dimenziju, jednu širu dimenziju. Jedan moj prijatelj mi je napisao, prenoseći ideju jednog indijskog mudraca, da će se u budućnosti čovjek morati baviti istovremeno i sa znanošću i sa umjetnošću. Da bi bio kompletan čovjek. Zašto? Ima to svog smisla. Umjetnik je onaj koji se bavi sa onim dijelom sebe koji je arhetipski. Znači, ide duboko u sebe, iracionalno. Istražuje sebe. Da. I sam umjetnički izričaj je onaj koji je prastar. Znači, on je stariji od racionalnog razmišljanja, od znanstvenoga. 25 do 30 hiljada godina. Znači, on je, možemo primitivni kad kažem, znači da je niže reda, ali on je stariji, temeljni, jel? A znanstveni dio je onaj intelektualni, znači gdje vi pokušavate svojom sviješću nešto oformiti, istražiti, tako dalje. To su dvije stvari koje čovjek treba napraviti u sebi sinergiju, znači sve mora objediniti. Ne smije zapustiti, kako se kaže, ni lijevu ni desnu ruku. Mora obodvoje njegovati. I za sam kraj, recite nam na čemu sada trenutno radite? Znate šta, ja uvijek radim na više stvari. Tako nikad se ne bavim samo s jednom stvari. Pokušavam praviti jednu izložbu aktova koja će biti, to je problem, kako bih rekao, prvo ne možete naći modela. To je teško, čisto operativno. Drugo, pokušavam da budem opet svoj, da ne budem neko ko kopira nekoga, znači da imam jedan svoj specifičan izraz, a to ne možete sforsirati. Znači to zahtijeva određeni vremenski protek, jel? Treće, ti aktovi koje sam sad napravio opet na neki način imaju vezu i korespondiraju sa mojim radom u simbolizmu, nadrealizmu. To već godinama traje. Tako da bi ta izložba već bi se mogla postaviti s obzirom na broj postojećih radova. Druga stvar kojoj se bavim je da pokušavam istražiti mogućnosti tog akrila, koji je vrlo interesantan jer se može kombinirati sa drugim tehnikama. I sa tušem, i sa akvarelom, i s temperama, i sa uljem. Znači, sad istražujem mogućnosti tog akrila u većim formatima. I treće, malo pokušavam pripremati jednu svoju tu retrospektivu koja se nadam da će biti u narednih 3 godine, gdje bi odabrao neke svoje najmarkantnije radove, što mi mogu predstaviti populaciji kao umjetnika. Vi ne možete doći na recimo sad ovu izložbu i to reći, to si ti. To sam ja sada u ovom trenutku, kao što sam bio prije 5 godina drugačije. Ali da bi se moglo nešto reći kakav je to krupan slikar ili nije, morao sam da uzeti iz svih faza najmarkantnije radove i onda reći, evo, za tebe možemo reći da si ovo napravio ili nisi i možemo prepostaviti kuće tvoj rad dalje ići u budućnosti. Želimo vam puno uspjeha u daljem radu i nadamo se da ćete još jednom doći u našu emisiju. Puno hvala, ja se nadam. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja našeg TV Korza. Želimo vam ugodan ostatak dana i ostanite i dalje uz program televizije TV4 Rijeka.